Tijekom proljeća 2019. započeli su radovi na Kuli svih svetih, a njihova vrijednost kreće se oko 400.000 kuna. Upravo ova kula idealna je kulisa za fotografiranje posjetitelja, a Korčulani nakon gotovo 150 godina ponovno imaju priliku zaviriti u njenu unutrašnjost. Sama kula svih svetih je u drugoj polovici 19. stoljeća, ona je nasuta i napravljena je šetnica našega Petra Kanavelića uz onaj prilaz Rampadu ili Osterminu, kako se to u nas zove. Mi smo je arheološki istražili, vidjeli smo i kako to izgleda, da je to jedan krasan prostor u samome centru grada. Napravili smo idejna rješenja za sam projekt. Vrlo brzo očekuje se i prezentacija samog projekta, i to ne samo idejnog rješenja Kule svih svetih, već i kompletnog projekta koji obuhvaća i najstariji dio južnog zida od kule do Velike Kneževe kule zajedno s Kneževim dvorom. I plus toga jedan izdvojeni dio, a to je naša kula forteca sa bastionom Svetoga Vlaha. Očekujemo, evo, ja se nadam da ćemo do kraja prvog mjeseca imati i javnu prezentaciju upriličenu za naše sugrađane i zainteresiranu javnost, gdje ćemo i prezentirati ta naša rješenja, odnosno produkt tog, možemo reći, najvećeg projekta što se tiče projektne dokumentacije za grad Korčula. Kako su radovi prošle godine krenuli netom prije turističke sezone, očekivano je bilo i nezadovoljstva, pogotovo među ugostiteljima, čiji su objekti odmah uz kulu. No, gradska uprava je održala nekoliko sastanaka i na najbolji način riješila situaciju. Sezona 2019. kada je počela, kada su radovi i kasnili radi normalno procedure koju moramo ispuniti, je došlo do toga da je poklopilo se loše vremenske prilike, dosta kiše u petom mjesecu, nezadovoljstvo. Međutim, na kraju sezone, kada sam popričao sa ugostiteljima, svi su bili zadovoljni kako rezultatima sezone 2019. tako i rezultatima ovih radova koje smo mi imali. Imamo sada jedan montažni most koji je privremeno rješenje do, nadam se, uskoro rješavanja kompletnog tog poteza, kada će stvarno, mislim, grad Korčula dobiti jedan reprezentativan i novi prostor. Iako je namjena kule još uvijek nepoznata, sve investicije koje poduzima i prijavljuje grad Korčula, pa tako i ova, idu u smjeru kako bi se ovaj grad kao destinacija valorizirao još i više, i to na turističkom, te pogotovo kulturnom tržištu, jer itekako ima što za pokazat. Thank you.